najbolji strijelac u istoriji ABA lige i istinska legenda regionalne košarke, staje na ivicu terena. Nemanja Gordić drugi put u karijeri obukao je dres i gokeje, motivisan da osvaja nove trofeje. O košarci kao načinu života, najvećim uspjesima i drugim temama, Nemanja Gordić otvara novu sezonu emisije na ivici terena. Večeras u 20:30.